Lijep pozdrav dragi moji i dobrodošli na kanal Gamela Sweetart. Danas ću praviti jednu slanu štrudlu sa špinatom ili spanaćem. Vrlo je ukusna i veoma jednostavna da se napravi i zato ostanite sa mnom i pogledajte kako se pravi ovaj recept. Sada ću prvo umjesiti tijesto za štrudlu. Uz dijelu od miksera dodala sam 250 g brašna, 30 ml ulja, prstohvat soli i 125 ml hladne vode. Sa priključkom za tijesto uključit ću mikser i umjesiti glatko tijesto. Sada ću tijesto još ručno kratko izraditi na ovoj površnjenoj radnoj površini, tek toliko da se ne lijepi za ruke. Ovako oblikovati jednu kuglicu, onda ću premazati uljem odozgo i zamotati u plastičnu foliju. Zatim ću tijesto položiti na jedan tanjir koji sam prethodno kratko zagrijala u mikrovalnoj da bude onako mlak. I ostavit ću tijesto da odmara otprilike 30 minuta. U međuvremenu pripremit ću fil za štrudlu. 150 g pureće slanine isjeckat ću u sitne kockice. U zamjenu možete koristiti nešto od suhovine ili skroz izostaviti meso. U dubljem tiganju sa malo ulja propržit ću slaninu. Dvije vezice mladog luka ću također sitno isjeckati, dodati slanini i sve zajedno nastaviti pržiti. Posebno u jednoj zdjeli umutit ću 2 jajeta sa 200 g creme fraiche. Također kilogram svježeg spanača nagrubo ću isjeckati i kratko ga istinstati sa lukom i slaninom. Spanač ću postepeno dodavati u tiganj malo po malo. Na toploti brzo će se spustiti tako da ću dobiti mjesta da dodam i ostatak spanača. Umiješat ću i creme fraiche smjesu, malo posoliti, dodati bibera i narendati malo muškatnog orahčića. Dok se tijesto odmara, sada ću i ovaj pripremljeni fil ostaviti također da se malo ohladi. Sada ću ovdje prostrijeti jednu čistu kuhinsku krpu. Nju ću malo pobrašniti i onda ću razvući tijesto pravougalnog oblika, otprilike 20 x 30 cm. Sada ću ruke podvući ispod tijesta i iz sredine razvlačiti tijesto ka vani, otprilike još da bude pravouganika 40 x 60 cm.
Ovdje sam istopila 100 g maslaca i sada ću premazati tijesto. Preko ću posuti 30 g mrvica. Možete da uzmete dvopek i da ga sameljete, a to otprilike 30 g je potrebno odozgo da se pospe. Preko mrvica sada ću ravnomjerno rasporediti fil od špinata, ali ću ostaviti po 2 cm od ivice. Tu neću nanositi fil. Ova štrudla je baš bogata sa špinatom. Ima ga dosta. Sada ću štrudlu početi da motam sa ove duže strane. Prebacit ću ove krajeve preko. Ove krajeve ću također malo razvući i njih ću isto prebaciti preko. Premazat ću ih sa buterom. I sada ću uz pomoć krpe početi da motam štrudlu. Tako. I ove krajeve razvuću i prebaciti preko. Sada ću štrudlu ovako dijagonalno prebaciti ovdje u ovu tepsiju. Cijelu štrudlu sada ću ovako sa viljuškom izbockati na više mjesta i stavit ću je da se peče u zagrijanom šporetu na 200 stepeni otprilike 45 minuta. I dok se bude pekla, više puta ću je premazivati sa ostatkom butera. Nakon pečenja štrudlu je potrebno samo kratko ohladiti i servirati je mlaku. Po mom mišljenju dodajte jednu kašiku kajmaka odozgo uz čašu hladnog jogurta i ništa vam više ne treba, to je to. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj recept za ovu štrudlu sa spanačem ili špinatom. I hvala vam puno na svim lijepim komentarima i vidimo se u sljedećem videu. Ljubim vas sve!